Bok, moje ime je Gloria Gudelj, a ti gledaš Zagreb za mlade. S nama je danas Matej Mišić, potpredsjednik Skupštine Grada Zagreba. Matej, dobro nam došao. Dobar dan, hvala na pozivu i pozdrav svima koji nas gledaju. Što misliš, koji su najveći izazovi mladih u Zagrebu? Pa dakle, u Gradu Zagrebu postoje dva najveća izazova za mlade. Prvo je zaposlenje, drugo je stambeno zbrinjavanje. Nažalost, ni po jednom ni po drugom pitanju Grad Zagreb ne čini gotovo ništa. Dakle, pitanje zaposlenja, u samom proračunu Grada Zagreba se minorna sredstva ulažu za zapošljavanje mladih, iako je Grad Zagreb kao glavni grad Republike Hrvatske tu ipak u nešto povoljnijoj poziciji. Naravno, veliki broj mladih i dolazi na studij u Grad Zagreb iz svih krajeva Lijepe naše i ostaje u Zagrebu, i činjenica je da je u Zagrebu ipak lakše naći posao nego u nekim manjim krajevima. Nažalost, i dalje postoji veliki broj nezaposlenih mladih koji onda, kako se kaže, trbuhom za kruhom odlaze izvan Zagreba i izvan Hrvatske. Druga kategorija je pitanje stambenog zbrinjavanja. Dakle, ono što je problem i na nacionalnoj razini je to da veliki broj mladih ljudi je zaposleno na određeno vrijeme i u tom slučaju onda ne mogu niti dobiti kredit za stan, riješiti svoje stambeno pitanje, što je također jedna od činjenica, odnosno jedan od razloga zbog kojih mladi napuštaju Zagreb. Model stanogradnje koji bi omogućio mladima da uzmu stan u najam po nekoj pristojnoj cijeni i onda kroz neko razdoblje ga otplate, odnosno kupe stan gdje bi im se ta najamnina računala, nije zaživjelo u Gradu Zagrebu. Nažalost, grad tu nije uložio napore i ta dva izazova ostaju nešto o čemu ćemo morati razmišljati u bližoj budućnosti, jer činjenica je da Grad Zagreb ne raste onim tempom koji bi trebao, kao što bi gradonačelnik rekao, europska metropola, što želimo da bude, ali što nažalost nije. Na koji se način mladi mogu angažirati u svojoj lokalnoj zajednici? Postoji veliki broj mehanizama, međutim ono što bi grad trebao činiti je veća informiranost, ne samo mladih, ali ovdje nam je primarna tema mladi, veća informiranost o mogućnostima koje mladi imaju. Prvenstveno uključivanje kroz svoje lokalne zajednice, kroz svoje mjesne odbore, kroz zborove građana, što je jedan od mehanizama participacije mladih u politici koje u ovom slučaju, u slučaju Grada Zagreba ne postoji. Evo, kada gledamo Grad Zagreb u ovom posljednjem mandatu, možda 10-ak zborova građana je organizirano na razini cijeloga Zagreba. Zagreb ima 218 mjesnih odbora, a kada uzmemo da je 10-ak bilo zborova građana, to znači da otprilike u svakom 20. mjesnom odboru je održan zbor građana. Nažalost, tu nismo postigli ono što bi trebao biti cilj. Evo, podržavam maksimalno građanske inicijative u kojima većinom najveći doprinos daju mladi ljudi. Evo, jedna od tih novih građanskih inicijativa kod mene u Novom Zagrebu je Za bolji Novi Zagreb, koja se bori za kvalitetu zraka, za uređenje tržnice. To su im prva dva zadatka za koja su pokrenuli i peticiju, gdje zaista više od 2/3 nositelja su mlade osobe mlađe od 30 godina, i to mi je uvijek drago za vidjeti. I sve udruge, kako mladih, tako i općenito udruge građana, moraju biti korektiv vlasti, kako u Gradu Zagrebu, tako i u svakoj drugoj jedinici lokalne područne samouprave, pa i na razini Republike Hrvatske. Nažalost, toga u Zagrebu u ovom trenutku nema dovoljno. Ja očekujem i nadam se da će doći do promjene vlasti na lokalnim izborima koji nam slijede za nekoliko mjeseci, i da će se onda puno veći značaj dati građanskim udrugama, pa kroz to onda naravno i participacije mladih. Ono što je drugi problem je iznimno mali broj mladih koji sudjeluje u
reći ću, u sredstvima odlučivanja, dakle, kako u mjesnim odborima, gradskim četvrtima, gradskoj skupštini, dakle, nas je, koji smo, ja više ne spadam u kategoriju mlade osobe, ali se sjećam u trenutku kada smo započeli mandat, samo od 51 zastupnika, samo dvojica smo bili mlađi od 30 godina, kasnije ušla još jedna kolegica i to je iznimno malo. Ono, s druge strane na što mogu biti ponosan je da sam tada ušao kao najmlađi zastupnik i što je SDP kao stranka prepoznala potrebu da mlada osoba sudjeluje u radu predstavničkih tijela, a što prakticiramo naravno i na nižim razinama vijeća gradskih četvrti, vijeća mjesnih odbora, s čime sam s jedne strane zadovoljan, ali i dalje smatram da postoji veliki prostor za napredak u tom dijelu. Jeste li čuo za klub za mlade ili centar za mlade, naravno prije dolaska ovdje? Prije dolaska. Dakle, čuo sam, imam tu sreću da moja kolegica zastupnica u gradskoj skupštini, Lara Kvesić, je sudjelovala i u samoj ideji, u samom nastanku centra za mlade, o čemu smo jako puno razgovarali, informirala me bila o svemu što se događalo, ali ono što me žalosti da nije toga bilo, bojim se da bi morao iskreno odgovoriti da nisam čuo, jer nažalost grad premalo ulaže u promociju centra za mlade. Da sada napravimo jedno slučajno istraživanje ispred nas na trgu od 20 slučajnih prolaznika, sumnjam da bi više od jednoga znalo da se ovdje nalazi centar za mlade. Ali to nije odgovornost naravno vas koji, moram reći, ja sam upoznat, savjesno i odgovorno radite na promociji mladih i na promociji potreba mladih u gradu Zagrebu. To je prvenstveno odgovornost gradonačelnika, odnosno gradske uprave i nadležnog gradskog ureda za sport i mladi. Spomenuo si promociju, dakle, aktivnosti za mlade. Što misliš, ima li grad Zagreb uopće dovoljno bogat sadržaj za razvoj potencijala mladih? Pa, mislim, kada govorimo o sadržaju za mlade, nema ga dovoljno. Dakle, opet, to moramo gledati iz perspektive prosječne mlade osobe u gradu Zagrebu. Opet da napravimo nekakvo istraživanje i da postavimo pitanje koji to sadržaj grad Zagreb nudi, iskreno sumnjam da bi mogli dobiti previše odgovora. Grad Zagreb ima tu sreću, ponavljam, da je središte Republike Hrvatske, da ima veliki broj kulturno-umjetničkog programa i programa koji je onda tu usmjeren na mlade osobe, ali nažalost to nije dovoljno za grad koji ima izglasan proračun od 14 milijardi kuna godišnje. Bio si član odbora za mladež i najglasniji pobornik uvođenja građanskog odgoja i obrazovanja, te si uspio inicirati osnivanje povjerenstva za izradu prijedloga programa za mlade koji još uvijek nije donesen. Misliš li da se u gradu i skupštini dovoljno i kvalitetno raspravlja i odlučuje o mladima? Pa, kratak i jasan odgovor bi bio ne. Ono što je zaista veliki poraz ovoga mandata gradske skupštine je činjenica da mi ni nakon pune 2 godine i dalje nemamo novi gradski program za mlade. Dakle, podsjetit ću, posljednji je bio 2015. do 2018. godine. Već početkom 2018. godine sam kao tada član odbora za mladež inicirao na sjednici, čak tražio i tematsku sjednicu koju je skupštinska većina odbila, da otvorimo pitanje novog gradskog programa za mlade. Krajem te 2018. godine sam postavio zastupničko pitanje u pisanom obliku gradonačelniku, gdje sam pitao, svjestan činjenice da do 1.1. neće biti, govorimo o 1.1.2019. godine, da neće biti donesen gradski program za mlade. Tada mi je obećano da neće biti baš u roku, ali će do sredine 2019. godine biti novi gradski program za mlade. Sada smo u 2021. godini, tog programa i dalje nema. To je samo pokazatelj, i da se vratimo i na ona ranija pitanja, kako grad Zagreb doživljava mlade osobe i što radi za mlade u gradu Zagrebu. Moramo reći gotovo ništa. Na koji način ti kao član političke stranke i zastupnik Skupštine grada Zagreba, što više potpredsjednik,
istog tijela komuniciraš s mladima? Da, ja kao član SDP-a, dakle, i bivši predsjednik Foruma mladih grada Zagreba, naravno imam veliki broj kolega, poznanika i prijatelja koji su mlade osobe sa kojima redovno kontaktiram i komuniciram sve za što se zalažem unutar gradske skupštine. Sa bivšim predsjednikom savjeta mladih također iznimno dobro sam surađivao i vrlo često smo komunicirali. Evo, spomenuli smo i građanski odgoj bili, dakle to je bila inicijativa moja na razini gradske skupštine, a drago mi je da je paralelno savjet mladih u prošlom mandatu puno govorio o građanskom odgoju, upozoravao na potrebu uvođenja građanskog odgoja i na kraju, ono najvažnije, postigao to da gradska skupština izglasa uvođenje građanskog odgoja u zagrebačkim školama, što mislim da je pokazatelj u kojem smjeru bi savjet mladih trebao raditi. Nadam se da će i novi saziv savjeta mladih nastaviti u tom smjeru i u konačnici nakon 3 godine mandata moći izaći sa nekim konkretnim rezultatom kao što je prošli saziv savjeta mladih sa predsjednikom Petrom Jurišinom uspio ostaviti vidljivi trag iza sebe. Nažalost, sada je epidemija COVID-19, zbog čega imamo znatno manje fizičkih kontakata, ali naravno tu postoje prvenstveno društvene mreže kroz koje ja od početka mandata komuniciram sve politike sve politike i stavove za koje se zalažem i naravno do nekih boljih vremena, nažalost, to će biti primarni način komuniciranja i sa mladim osobama. Zahvaljujući tvojim amandmanima 2017. na proračun grada za 2018. zadržana su ista sredstva na stavkama savjeta, udruga mladih i za mlade, izviđača te mažoretkinja. Na kojim temama u vezi s mladima planiraš raditi do kraja ovog mandata? Nažalost, ono što moram reći da me žalosti je činjenica da su u ovom proračunu za 2021. godinu znatno smanjena sredstva za udruge mladih i udruge za mlade, kako se nova stavka u proračunu zove. Točno je da sam 2017. u proračunu za 2018. godinu uspio zadržati određena prava za koje sam se onda prihvaćanjem tih amandmana nadao da će nastaviti se taj tempo i neće se stečena prava mladih osoba, odnosno ne prava nego sredstva koja se daju za mlade osobe smanjivati kroz godine. Evo daću primjer izviđačkih udruga koje su u 2018. godini, za njih je bilo osigurano 1 milijun kuna u proračunu. Prošle godine, nažalost, taj iznos je prepolovljen, a ove godine, dakle 2021. su potpuno izbačeni kao stavka iz proračuna i ušli su samo u kategoriju ukupnu udruga mladih i za mlade. Sada smo ušli u onaj predizborni model, to tako moramo reći, jer je zaista, imat ćemo još mislim samo 3 sjednice do kraja ovoga mandata, ali ono za što ću se zalagati u svakom slučaju je to da se vrate prava koja su udruge mladih imale, jer imaju iznimno značajnu ulogu, veliki broj projekata koji je svake godine bio prijavljivan i za koje su kvalitetno utrošena sredstva u gradskom proračunu. Sada imamo proračun koji je 15% veći nego prošle godine, dakle došao je do razine od 14 milijardi kuna, a mi stavku u proračunu koja nam ne zauzima veliki prostor. Dakle, iznos od 2,5 milijuna kuna nama zvuči jako veliko, ali kada to uzmemo u omjeru sa ukupnim proračunom od 14 milijardi kuna, onda je to beznačajan iznos. Dakle, sada kada je povećan proračun, smanjena su sredstva za mlade i to je, nažalost, poruka mladima od strane ove gradske uprave da na razini prioriteta su vrlo nisko gradonačelniku i gradskoj upravi. To je ono što trebamo mijenjati, to je ono što i očekujem da će se promijeniti sa promjenom vlasti ove godine, odnosno 2021. nakon izbora u svibnju.
Spomenuo si poruku grada mladima, a koja je tvoja poruka za mlade? Pa, mislim da ne trebamo slati velike poruke mladima, da mladi trebaju ostati onakvi kakvi jesu, baviti se prvenstveno svojim obrazovanjem, radom na sebi, ali ono što je također iznimno važno, društveno korisnim radom radi dobrobiti cjelokupne naše zajednice, jer ono što bi možda trebala biti najvažnija poruka, to je mladi nisu budućnost, mladi su sadašnjost. Matej, puno ti hvala, a hvala i vama što ste nas pratili. Vidimo se za tjedan dana, a do tada ostanimo odgovorni. Pozdrav! Pozdrav!